Ja sam Ksenija Benković Kosumi, stanujem ovdje od 65. godine na adresi Maksimirske 40. Sad me hoće deložirati, ja sam u šoku, imam 5 djece i unuka, supruga, mislim djeca su s posebnim potrebama, 2 djece, mala sa cerebralnom paralizom, Charlotte. William je isto sa dislekcijom i isto ima od mozga, što mu ide isto tako, znači ima smetnje u ponašanju i tako dalje. Možete mi reći ko vas zapravo hoće deložirati? Hoće nas deložirati grad Zagreb. Grad Zagreb, a ko je to datumni dan? 9.4. u 10 sati. Moja obitelj, majka, otac i ja živimo od 65. godine. To je bilo stanarsko pravo u privatnom vlasništvu. Kuća je bila nacionalizirana 57. godine, koja je bila od gospođe Škvorc Olge. Kuća i vrt. Kada je bila nacionalizacija, znači ostavljen je svakome vlasniku koji ima prije kuću u vlasništvu prvi kat. Znači, jedan kat hoću reći. Da. I vi ste zapravo došli u ovaj stan, zapravo vi ste se došli i starali ste se za tu gospođu. Mi smo se starali, prvo moji roditelji, onda posle naravno i ja. Moj otac i ja smo ju čak i pokopali. Koliko ste zapravo dugo živjeli sa gospođom? Sa gospođom smo živjeli 20 godina. I gospođa je, da ne kažem, pokojna od koje godine? Gospođa je pokojna od 85. godine, pred Božić. A možete mi reći ko je sve živio tu, vi ste zapravo ovdje skoro 40 godina, da ne kažem. Ja sam tu 47 godina. I možete mi reći ko je zapravo i ovdje živio s vama, i otac vaš i... Živio je moj otac, Benković Ivan, majka Benković Mira, živjela je moja baka, Totić Monika. Živio je moj deda, on je umro tu od raka, metastaza, Totić Jure, inače iz Vrlike. Živjela je gospođa Olga Škvorc, živio je pokojni Lojzek i tako dalje, koji isto nije imao obitelj, on je radio na Rebru, onda smo ga uzeli k sebi kasnije, bili u maloj sobici jednoj i tu je umro u sobi. A možete mi reći kako je bilo sa 20 godina sa gospođom živjeti, starijom, brinuli ste se za njoj? Brinuli smo se o njoj, moja obitelj i ja, mislim moji roditelji i ja i tako. Gospođa je bila super krasna, imala svoje djece, jako me volila, tako da sam ja praktički živjela s njom. Jer ovaj mali prostor je bio premali za nas sve. I vi ste, da ne kažem, i sahranili? Mi smo ju sahranili i tako dalje. Da, ja sam to dobila od nje, međutim kad sam odnijela u jedan odvjetnički ured, čovjek koji je nekad bio sudac pa je prešao u odvjetnike, neću ga sad momentalno imenovati, bar ne za sada, a kasnije će možda i doći do toga pa ćemo vidjeti šta će od toga biti sve. Taj čovjek mi je uzeo original oporuke i sad imam samo fotokopiju, inače bi ja to davni dana već riješila. Pa normalno da ne spavam, pogledajte koji imam podočnjake, inače imam i tumor na maternici, ja već dugo godina. I sad bolesna sam, znači djeca su bolesna, sad mi se to još mislim više proradilo, kako da kažem, manifestiralo sve te bolesti i tak dalje. Tlak, šećer, sve živo sam dobila zbog toga. A možete mi reći, jel radite negdje? Ne radim nigdje, ne mogu raditi zbog djevojčice koja ima cerebralnu paralizu, mikrocefaliju i tako. A vi, gospodine, da li vi radite negdje? Ne, za sad ne, probat ću. Tražite posao, u ovoj državi. Da, znam kako je. Djeca se školuju, Rebeka je maturantica, 18 godina ima, onda će, nadam se, na akademiju za slikaricu. To je njezna velika želja i jako je dobra učenica. Stepan ide na fakultet, filozofija i povijest, isto, dobra učenica. Dijete ide, Charlotte, u školu za posebne potrebe Grigor Vites. Na Krugama, mali ide u tehničku školu, ali sad zbog svega toga isto izostaje iz škole i svašta zbog svih situacija koje su nas našli. Jer djeca ga napadaju, neki se smiju, neki su... Ima svakakvih reagiranja, razumijete? Djeca su okrutna danas. Da mi reći kako vi zapravo sad živite, zapravo znam da dete isto sa posebnim potrebama isto ima, da ne kažem, troškovnik je, da ne kažem, i škola. Tako je, pijede pakine tablete, od tih tablete nuspojave su takve da ona može jesti za 4 ljudi, a njezina invalidnina je samo 1250 kuna i 200 od grada. I još školarci, da ne kažem. Da, školarci koji normalno idu u školu, što treba sve kupiti, pribore razne za školu, izleti, izložbe na koje sve Rebeka mora ići, jer ne može da ne idete u sklopu školu. Možete mi malo sad reći o Rebeki? Rebeka slika radi... Moja Rebeka slika koja je Leonardo da Vinci. Prekrasno. Kao stari majstori vi ne bi to razgovali. Da, fantastično. Jako dobra je učenica, voli to, ali to nam je genska crta od mojeg oca, tete i obitelj su bili staritinari, bavili su se starinama, slikanjem, politurom, restauracijom i tako dalje, tako da je ona vjerojatno... Da, Centar za socijalni rad je preko puta vas, da ne kažem. Možete mi reći, jel su oni barem nečim i ikako malo barem pokazali ljudskosti i pokušali vam pomoći? Ne, nikada. Oni čak hoćeju uzeti djecu, na taj način mi hoćeju pomoći, hoćeju uzeti ove djece, dvoje djece sa invalidninom. Nemate zezati, da. I imam sud s njima. Da. I opet je onda zapravo rasturaju obitelj. Rasturaju obitelje, pa tako da bi lakše došlo do stana. Da. Samom tom deložacijama vas uništavaju do kraja. Jer ne znam, mi nemamo kud, razumijete? Da. I nemamo kud. Da, ovo vam je jedini dom. To nam je jedini dom, ali nikad ništa od institucija, od države, od bilo koga nismo tražili. Osim ovo na šta imamo pravo, invalidnina i ne znam, socijalna pomoć, dječji doplatak. Nikad ništa. Znači, ni sad ne tražimo. Tražimo da ostanemo u našem domu. Čujte, obitelj nam je sve. To nam je sve na svijetu, drugo nemamo šta bi obitelj i dom. Sad me snimite. Dobro. Snimite me sad. Volim živjeti ovdje. Za ovom prilikom zahvaljujem se udruzi Živi zid i svim drugim udrugama kojima sam se obratila za pomoć koju mi pružaju i koju ću mi još pružiti. Puno vam hvala. Hvala i vama.